Vama hvala što pratite emisiju Dobro jutro Hrvatska, u kojoj ćete u sljedećim minutama upoznati jednog itekako zanimljivog Karlovčanina. Naime, radi se o Mirsadu Bečiroviću, kojeg će nam predstaviti kolegica Lucija Žeger. Mirsad je inače poznat po svojoj ljubavi prema borilačkim vještinama, ali ima on još puno toga čime se može pohvaliti. Udruga slijepih Uska osnovana je 2004. godine sa ciljem da unaprijedi i usavrši život slijepih i slabovidnih osoba. To je jedna plemenita misija jer i sam sa nepune 24 godine ostao potpuno bez vida, a dijabetičar sam, ovisan o inzulinu tip 1 i uz sve te poteškoće i dijabetesa i gubitka vida. Digao sam glavu, htio sam živjeti, htio sam uživati u svim kvalitetama što život pruža i naravno motivirati i uključiti sve druge osobe s invaliditetom i građana u zajednicu u te aktivnosti. Provođenjem aktivnosti Mirsad i njegov tim prije 10 godina otvorili su i sportsko-rekreacijski centar Labrador. Kroz njih smo iznjedrili puno aktivnosti što se tiče sporta i rekreacija koji još nisu ni viđeni na ovim prostorima, kao što je judo za slijepe. Evo danas i postoji reprezentacija u judu za slijepe, pokrenuli smo taekwondo za slijepe, karate, brazilsku jiu-jitsu, hapkido, isprobavali smo ronjenja, planinarenje, rolanje na rolama, klizanje na ledu, sve ono što je izazovno, što je prihvatljivo i uvijek uključujemo stručne osobe u sve naše aktivnosti. Imamo jedan izvanredan tim, same profesionalce, visoko smo motivirani, želimo napredovati u životu i da svakoj osobi u gradu Karlovcu i našoj Republici Hrvatskoj učinimo život što bolji i što kvalitetniji. No vratimo se na početak. Mirsad je već gotovo pola života slijep. Nije bilo lako ponovno početi živjeti normalno, no kako on kaže, uz trunku volje sve je moguće. Volju sam imao, ali sam kad sam ostao bez vida, vidio sam da sam mogu imati želju, mogu imati volju, ali bez pomoći drugih osoba, asistencije, videće pratnje i tehničke pomoći ne možete kao osoba s invaliditetom uspjeti, ne možete napredovati i odmah sam na početku shvatio da se treba okružiti sa izuzetno kvalitetnim ljudima koji su visoko motivirani, koji vam žele pomoći, koji žele raditi i napredovati. Evo tako sam i sam pokrenuo udrugu slijepih Uska sa i drugim osnivačima i sportsko-rekreacijski centar Labrador i jednostavno da otvorimo i pružimo priliku i drugim osobama s invaliditetom i evo za sada smo stvarno uspješni u tome. Osim svih ovih žena koje ga svakodnevno okružuju, tu je i ona njemu najposebnija. Ponosan sam otac kćerke Eme, tineđerke, ima 16 godina, ide u drugi srednji, vrlo je aktivna, uživa u životu, isto istražuje život sada, naravno kao tineđeri moraju sve upoznati, moraju se družiti, uživati u životu. Evo i godinama se bavi plesom, imala je puno natjecanja, osvojila je brojne medalje na plesnim natjecanjima. Danas trenira i kickboxing, ide isto i natjecanja, osvojila je brojne medalje. Evo stvarno sam ponosan otac na svoju kćer Emu. Pa sve borilačke vještine od kojih me kao uvlačio me u njih od kad sam bila jako mala, pa pokupila sam to od njega, neke zainteresiranosti za muziku, sviranje tipa gitara, klavir, glazbena škola i takve stvari. A ovako ga Ema opisuje. Pa entuzijastična osoba, pun sebe, uvijek želi probati nešto novo što nikad nije probao i eto, to bi bilo to. Borilački sportovi njegova su najveća ljubav, no opuštanje traži uz instrument i pjesmu. Glazba je moja oaza mira, svako slobodno vrijeme iskoristim uz glazbu, sviranje instrumenta, gitare,
klavira, harmonike, frule ili nešto slično, sve zavisi o emocijama i trenutku kako me ponese, uglavnom to je moj mir u kojem ja uživam. Mirsad nije samo učenik, Mirsad je također i učitelj. Projekt plesa za slijepe i slabovidne osobe, za gluhe i nagluhe osobe mi smo započeli prije 3 godine i započeli smo ga na način pod nazivom Salsa Independence, na način da smo slijepu osobu uključili kao mentora nama, instruktorima. Tako da Mirsad kako je od nas učio, tako je učio i nas. Kako pristupiti slijepoj osobi, kako sa slijepom osobom plesati, kako davati signale u plesu, kako komunicirati općenito. I na taj način zapravo smo razvijali jednu lijepu metodologiju koja se pokazala prilično uspješnom. Mirsad nije jedina osoba s invaliditetom koja pleše s nama, ali je definitivno najbolji promotor i baš ta njegova ljubav prema plesu se jako vidi, tako da je i veliki gušt sa njim za plesat. Evo, plesom se bavim od rođenja, glazba mi je sve u životu, opuštanje, ples, od samih malih nogu uživam u plesu, u glazbi, a posebno nam je čast što sam u svom životu, od kad sam postao osoba s invaliditetom, potpuno slijepa, upoznao instruktoricu Nikolinu Pahanić, koja mi je pružila velike mogućnosti da zaplešem najmodernije plesove kao što su salsa, bachata i slično i da prenese svoje znanje i iskustvo na mene kao slijepu osobu, jer u mom slučaju kao slijepoj osobi najbitnije je prenijeti kvalitetno informacije. Morate imati neku visoku motivaciju, glazba je stvarno motivirajuća. Motivirajuća je i Mirsadova volja, kao i njegov zarazan pozitivni duh, koji smo, nadamo se, uspjeli prenijeti i preko malih ekrana.